Pa čujte, gledaj, nama je jako teško došla ova, dakle, korupcijska afera, pogotovo jer, kao što i naši koalicijski partneri su rekli, da se ne osjećaju za to odgovorni, jer osoba koju je stvorila, ako je to doista tako, atomski zapis, kažem, je nešto što je dosta, dosta, rekao bih, iskazuje određenu opravdanu sumnju. Nama to sigurno nije bilo u interesu, jer jednostavno političkom, kažem, interesu, ali dogodilo se i nije nam sigurno lako zbog toga. Međutim, upravo iz tog razloga su postavljeni određeni veliki gospodarski pokazatelji. Mi imamo 11 kvartala za redom pozitivna gospodarski rast, Hrvatska nikad nije bila manje zadužena. Rad Sabora u ovoj zadnjem kvartalu, mislite? Aha, u jesenskom zasjedanju. Pa gledajte, mislim, što se nas tiče, jako puno zakona, jako puno dobrih stvari. Dakle, ono što je za nas važno, sad od 1.1.2024. stupa i zakon koji određuje da svi načelnici, gradonačelnici, župani moraju transparentno trošiti novac. Dakle, to ne znam koliko pratite, ali od 1.1.2024. godine to stupa na snagu. Biće jasno, znači to je iz perspektive HSLS-a bitno. Bilo je dosta novih zakona, podizanje plaće, ukidanje prireza, za nas isto tako jako važno. Žao mi je što se u drugi plan... Molim? Pa gledajte, prvo, vidio sam primjerice jučer, dakle, bio jedan naslov u jednom mediju, Hrebak, slažem se s Mostom. Dakle, prvo, nisam to uopće rekao. Razina rasprave je takva da je u ovoj konkretnoj sad aferi, a i prije, nastao takav košmar da, dobro ste vi sami primijetili, bilo je toliko puno izjava da više se teško to sve može pratiti. Razina rasprave je bila ispod određene razine, ali to nije već više postalo samo slučaj, nego je to sad već postalo pravilo. Kao što vidite, mi smo tek četvrti dan, iako to nije baš oportuno za jednu političku stranku, tek četvrti dan smo odlučili komentirati ovu temu, upravo zbog toga što se ne želimo spuštati na razinu na koju se primjerice spustio Most. Dakle, oni su postali poštari onoga što se dogodilo i iskorišteni su kao politička stranka, kažem opet, ne znam samo da li namjerno ili nenamjerno, svjesno su na to pristali, da li su dio toga ili nisu dio toga, to ne znam, ali su iskorišteni da bi se destabilizirao politički sustav Hrvatske. Dakle, i to za nečije tuđe interese, za nečiji tuđi ekonomski, energetski probitak. Dakle, mi smatramo da to nije dobro, svaka stranka ima pravo izaći svoje stavove, ali sve stranke koje sudjeluju u Hrvatskom saboru moraju biti odgovorne za to kakvu informaciju puštaju u eter i kakve posljedice će ta informacija imati za državu. Dakle, krenuli smo i u koroni, smo vidjeli kako se to manifestiralo, ovo je sad puno, puno ozbiljnije, jer praktički sa ovakvom situacijom, premijer je tu apsolutno u pravu, se na neki način destabilizirala i vladajuća većina i premijer, pokušao destabilizirati i vladajuća većina i premijer, ali ne iz političkih razloga na što oporbene stranke imaju apsolutno pravo, nego je netko iskoristio političke stranke da bi zbog svojih interesa destabilizirao cijeli politički sustav. Na svu sreću, ovoga puta je to svima postalo jasno, postalo vidljivo, ali postavlja se pitanje kako sad vjerovati kad se nešto drugo dogodi, primjerice, i neko napadne i stvorimo opet određenu aferu, a s druge strane nismo svjesni da li to netko radi za dobrobit građana, da se stvori određene političke konstelacije u Hrvatskom saboru između oporbe i vlasti, ili će to biti za nečije tuđe interese. Ovo je presedan, ovo je prvi put da se ovako nešto dogodilo i to je doista presedan. A što se tiče HSLS-a i ovog naslova, mi smo zadnji koji će tikve saditi sa Mostom.